Ćiro, dobar dan. Marko Šivak je sa Hrvatskog radija pri telefonu. Izvolim, Marko moj. Budite ljubazni i radimo malu anketu vezano uz ovu tjednu potvrdu presude Josipu Šimuniću na švicarskom sudu, pa smo htjeli čuti vaše mišljenje kao bivšeg izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije. Je li to po vama očekivano ili nešto sasvim drugo? To je po meni apsurdno, ali nisu krivi ovi koji u inozemstvu nam presuđuju, nego smo krivi mi koji smo otkucavali da upotrebimo ovaj uličarski rječnik. Jako sam solidaran sa Šimunićem i žalostan da smo tako pakostan narod, pakostan, zločest. Gledamo samo kako ćemo i one najveće patriote kompromitirati i podjebati. Radimo jednu malu anketu, pa nas zanima samo stav Hrvatskog olimpijskog odbora vezano uz potvrdu presude Josipu Šimuniću što je bilo ovoga tjedna na švicarskom sudu. Zašto to ima veze s olimpijskim odborom? Ako je to presuda suda ovoga arbitražnog međunarodnog olimpijskog odbora, onda mi nemamo ništa drugo nego možemo prihvatiti samo kao tako. Ako nam možete reći samo u nekoliko rečenica stav Hrvatskog nogometnog saveza. Pa teško mi je sad bilo što drugo reći, osim što smo žalosni i tužni da je takva odluka donesena. Mi ovdje Hrvati vrlo dobro znamo da se ovdje uplela i politika i naravno jedna administracija koja je pogubna za nogomet, a ona pojednostavljeno glasi da se oni dakle nisu bavili analizom ovog pokliča, nego su se naprosto držali slijepo stava i tumačenja FIFA koja je to proglasila onako kako jest. Kakvo je vaše mišljenje kao počasnog predsjednika Hrvatskog olimpijskog odbora i člana Međunarodnog olimpijskog odbora? Pa znate, kad vam stranci sude, onda se uvijek pitate jesu li vas razumjeli. To je jedini problem. Je li po vama očekivana takva presuda? Često sudovi ne razumiju, znate, jer suci su isto ljudi. Znate, to je teško vjerovati da neko iz Švicarske može nas ovdje razumjeti. Snimamo jednu malu anketu, pa bismo voljeli čuti i mišljenje jednog vaterpoliste, danas trenera, vezano uz ovo tjednu potvrdu arbitražnog suda u Švicarskoj presude Josipu Šimuniću. Ovako, što se tiče toga što je napravio, ja se s time ne slažem. Eto, znači, ovako osobno. Sad što se tiče sankcije, to ne bi komentirao. A osobno, znači, svakoga od nas ponese atmosfera. Evo, to je moje mišljenje, da svakoga od nas ponese atmosfera i adrenalin na sportskim terenima. Međutim, to mora isto tako probati svaki od nas imati nekakvu samokontrolu u odnosima sa publikom, sucima i protivnicima. U redu, Vjeko, hvala lijepo. Molim. Pozdrav, Bog.